U posljednjim mjesecima 2011. Libija je bila uronjena u otvoreni rat. Sjeverni gradovi trpjeli su stalne opsade. Država koju je desetljećima čvrstom rukom kontrolirao Muammar Gaddafi raspadala se pred milicijama i stranim bombardiranjima. Sirte, njegovo rodno mjesto, postalo je posljednje uporište otpora, okruženo borcima odlučnim da okončaju njegov režim. U tom scenariju kolapsa, bez funkcionalnih institucija i s tisućama raseljenih osoba, urušavao se i lik vođe koji je vladao zemljom od 1969. Više od 4 desetljeća oblikovao je personalistički sustav, miješajući unutarnju represiju s promjenjivom ulogom u inozemstvu. Tko je on zapravo bio i kakav je bio njegov užasan kraj? Dijete pustinje. Nije bilo službene evidencije o njegovu rođenju. Znalo se samo da je na svijet došao 1942. u prašnjavom području na periferiji Sirta u središnjem dijelu libijske obale. Njegova obitelj, dio beduinskog plemena koje je putovalo pustinjom u potrazi za pašnjacima i vodom, živjela je u jednostavnim šatorima i ovisila o stoci. Njegov otac bio je pastir i jedva da je znao čitati. Njegova majka također nije imala formalno obrazovanje. Okruženje je bilo teško, bez udobnosti i pristupa osnovnim uslugama. Ekstremni uvjeti oblikovali su njegov karakter od najranijih godina. Naučio se kretati po pijesku, vrućini i oskudici, bez kontakta s gradovima i modernim životom. Od djetinjstva je bio svjedokom kako su njegove ljude gradske vlasti tretirale kao inferiorne, posebno u Tripoliju, gdje su beduini smatrani nazadnima. Vladajuća monarhija, saveznica zapadnih interesa, nije predstavljala zajednice iz unutrašnjosti. Nafta još nije transformirala zemlju, a kontrasti između urbanih i ruralnih područja bili su ogromni. U udaljenim zonama od glavnog grada siromaštvo je bilo gotovo apsolutno. Škole su bile rijetke, a prilike nikakve. Ipak njegova obitelj uspjela ga je poslati u malu školu u Sirtu. Tamo se počeo isticati. Njegovi učitelji primijetili su da je bio marljiv, znatiželjan i vrlo svjestan svog okruženja. Iako nije imao sredstava, pokazivao je neuobičajenu odlučnost. Posebno su ga zanimali povijest i politika, te je vrlo brzo počeo postavljati neugodna pitanja. Pažljivo je slušao vijesti o arapskom svijetu, ubrzo je počeo s divljenjem govoriti o Gamalu Abdelu Naseru, egipatskom vođi koji je promicao arapsko jedinstvo i neovisnost od kolonijalizma. Mladi Libijac bio je fasciniran njegovim govorom i likom. Počeo je kopirati njegove geste, njegove fraze, njegov način odjevanja. 1956. dok je još bio tinejdžer, dogodilo se nešto što će ga obilježiti. Tijekom Sueske krize Egipat su napali Izrael, Francuska i Ujedinjeno kraljevstvo. Naser je nacionalizirao kanal i izazvao strane sile. U Libiji je većina stanovništva pažljivo pratila događaje. Mladić je organizirao studentsku prosvjednu povorku u znak podrške Naseru. Bio je to njegov prvi politički čin. Unatoč svojoj mladoj dobi pokazao je vodstvo i sposobnost okupljanja. Profesori su ga ukorili, ali je među svojim kolegama stekao poštovanje. Od tada je počeo ozbiljnije razmišljati o organiziranju. Po završetku osnovne škole preselio se u Sabhu, veći grad na jugu zemlje. Tamo je upisao srednju školu gdje je nastavio svoje studije. U tom raznolikom okruženju, s učenicima iz različitih plemena i regija, ojačao je svoju nacionalističku viziju. Promatrao je kako siromaštvo, diskriminaciju i zaostalost dijele mnogi i kako monarhija ne nudi rješenja. U Sabhi je počeo formirati malu grupu mladih s sličnim idejama. Čitali su letke, analizirali Naserove govore, raspravljali o budućnosti Libije. To su radili u tajnosti, svjesni da bi mogli biti kažnjeni. 1961. nakon završetka srednje škole odlučio se upisati na Vojnu akademiju u Bengaziju. Odabrao je taj put jer je smatrao da je vojska jedina institucija sposobna izazvati stvarnu promjenu. Nije vjerovao u stranke niti u tradicionalne institucije. Mislio je da samo vojska može okončati monarhiju i strani utjecaj. Njegovo vrijeme na akademiji podudaralo se s razdobljem nemira u zemlji. Nafta je počela generirati značajne prihode, ali bogatstvo se nije distribuiralo.
Kralj Idris imao je popustljiv stav prema stranim tvrtkama, a većina stanovništva i dalje je bila isključena. Tijekom vojne obuke mladić je pokazivao disciplinu, ambiciju i snažan osjećaj misije. Nije bio briljantan student s tehničkog gledišta, ali se isticao svojom sposobnošću vođenja i ideološkom uvjerenošću. Održavao je kontakt sa svojom grupom iz Sabhe, koja je sada djelovala diskretnije. Koristili su pseudonime i komunicirali šifriranim porukama. Kako su godine prolazile, njihov se mali krug pretvorio u dobro organiziranu ćeliju. Planirali su odlučnu akciju, ali znali su da moraju čekati pravi trenutak. 1963. kratko je boravio u Ujedinjenom kraljevstvu, gdje je sudjelovao na tečaju vojne obuke. Iskustvo ga nije impresioniralo. Vratio se s negativnom slikom britanske kulture, koju je smatrao dekadentnom i udaljenom od vrijednosti arapskog svijeta. Taj je dojam ojačao njegovo odbijanje Zapada. Bio je uvjeren da se Libija mora potpuno osloboditi bilo kakvog stranog utjecaja. Po povratku pojačao je svoj tajni rad. Više nije bio samo mladić s idejama, sada je imao plan. 1965. počeo je zajedno sa svojim drugovima pisati politički projekt. Nazvali su ga Projekt tajnog pokreta. Bio je inspiriran Naserovom mišlju i postavljao je potrebu za revolucijom koju bi vodili mladi časnici. Dokument, iako rudimentaran, sadržavao je osnovne elemente onoga što će kasnije postati njegova ideološka platforma. Uključivao je kritike monarhije, prijedloge za preraspodjelu naftnog bogatstva i poziv na arapsko jedinstvo. Grupa nije imala službeno ime, ali je djelovala čvrsto. Više nisu bili obični studenti s snovima. Pripremali su se preuzeti vlast. 1966. dodijeljen je vojnoj jedinici blizu Tripolija. Premještaj mu je omogućio da proširi svoju mrežu kontakata, posebno s drugim mladim časnicima koji su dijelili njegovu viziju promjene. U tom novom okruženju mogao je promatrati kako druge jedinice počinju artikulirati kritičke poglede na režim. Umjesto da bude ograničen na krugu Sabhi, njegov je projekt dobio nacionalnu dimenziju. Nadzor je i dalje bio intenzivan, pa se svaka razmjena morala provoditi s oprezom. Ideja o koordiniranoj akciji poprimala je oblik, ali znali su da je rizik velik i da bi ih svaki pogrešan korak mogao razotkriti. Sredinom 1968. situacija u Libiji postala je napetija. Kralj je bio bolestan i govorilo se o mogućem nasljeđivanju. Mladi časnici shvatili su da se prilika približava. Analizirali su različite scenarije i odlučili krenuti naprijed. Odlučili su djelovati prije nego što neka druga grupa preuzme inicijativu. U prvim mjesecima 1969. počeli su se mobilizirati. Održavali su češće sastanke, prikupljali sredstva, identificirali ključne točke u Tripoliju. Njihov plan sastojao se od izvršenja beskrvnog udara, iskorištavajući opće nezadovoljstvo i slabost režima. U tom okruženju mladić koji je rođen bez evidencije, odrastao među kozama i pustinskim vjetrom, bio je na rubu da postane vođa zemlje. Imao je samo 27 godina i nikada nije obnašao važnu dužnost. Nije imao međunarodnu podršku niti političku strukturu, ali imao je nešto što je malo tko imao. Mrežu lojalnosti iskovanu u tajnosti, jasnu viziju budućnosti i apsolutnu odlučnost. Svrgavanje kralja Idrisa i preuzimanje vlasti. Sredinom 60. godina mladi Gadafi već se bio pridružio libijskoj vojsci nakon što je završio studij u Bengaziju. Njegovo vrijeme na Vojnoj akademiji ne samo da je učvrstilo njegove panarapske ideje, već mu je omogućilo i uspostavljanje veza s drugim časnicima njegove generacije koji su dijelili njegovu viziju promjene. Vojna institucija funkcionirala je kao zatvoreni prostor u kojem su se njegove političke ideje jačale dok je monarhija pokazivala znakove slabosti. Iako je kralj Idris ostao na vlasti, mnogi su njegov lik vidjeli kao udaljen i stran zahtjevima društva koje je bilo sve više povezano s nacionalističkim diskursom koji je dolazio iz Kaira. U tom kontekstu Gaddafi je shvatio da se otvara jedinstvena prilika za djelovanje iznutra, iz vojnih struktura, iskorištavajući rastuće nezadovoljstvo. Tijekom tih godina njegov se najuži krug počeo oblikovati.
dok je kraljeva administracija održavala bliske veze sa zapadnim silama i zadržala kolonijalne strukture unutar svojih institucija, grupa koju je predvodio Gaddafi napredovala je u stvaranju tajne mreže unutar vojarni. Nisu bili javne osobe, niti su imali potporu bilo koje stranke, ali njihova prisutnost u različitim vojnim jedinicama davala im je pristup ključnim informacijama i omogućavala im da diskretno procijene pravi trenutak. Unatoč svojoj mladosti, grupa je djelovala s pedantnom disciplinom. Sastajali su se u privatnim kućama, izbjegavali nepotrebno izlaganje i ograničavali komunikaciju na strogo pouzdane krugove. Gaddafijev lik se učvrstio kao prirodni vođa, ne zbog svog skromnog vojnog čina, već zbog svoje sposobnosti da artikulira ideje i održi koheziju grupe. Tijekom godina prije državnog udara, Libija je živjela u prividnoj stabilnosti. Novo otkriveno naftno bogatstvo počelo je transformirati određene dijelove zemlje, ali distribucija tih resursa bila je nejednaka. Ruralna područja ostala su uronjena u siromaštvo, a odluke su bile koncentrirane u ostarjeloj eliti. Iako je postojao ustav, njegova je primjena bila ograničena, a parlament je djelovao pod kontrolom kraljevskog dvora. Glasine o mogućoj abdikaciji kralja intenzivirale su se kako je prolazila 1969. Idris je provodio duge periode izvan zemlje, a njegovo zdravlje počelo se pogoršavati. U tom kontekstu, grupa časnika koju je vodio Gaddafi odlučila je da je došlo vrijeme za akciju. Izabrani datum bio je 1. rujna, iskorištavajući odsutnost monarha i privremenu neorganiziranost unutar zapovjednog lanca. Tijekom noći prije udara, ključne jedinice u Bengaziju, Tripoliju i drugim strateškim bazama zauzete su bez otpora. Nije bilo sukoba ni pucnjave. Raspoređivanje je bilo brzo i precizno. Radijske postaje su stavljene pod kontrolu pokreta u ranim jutarnjim satima. Kad su ministri počeli shvaćati što se događa, više nisu imali sposobnost reagiranja. Operacija je provedena s takvom brzinom da su se mnogi građani probudili ne znajući da je zemlja preko noći promijenila režim. Kralj Idris, koji je bio u Turskoj iz medicinskih razloga, o udaru je obaviješten od trećih osoba. Vijest ga je iznenadila, ne ostavljajući mu prostora za planiranje odgovora. Njegov nećak, imenovan nasljednikom, uhićen je bez otpora. U samo nekoliko sati Vijeće revolucionarnog zapovjedništva na čelu s Gaddafijem preuzelo je apsolutnu kontrolu nad državom. Prva službena komunikacija novog režima bila je radijska izjava u kojoj je objavljen kraj monarhije i početak nove republikanske ere. Poruka je bila napisana svečanim tonom s referencama na nacionalno dostojanstvo, socijalnu pravdu i potrebu da se zemlja oslobodi strane ovisnosti. Vijeće nije odmah otkrilo imena svojih članova, projicirajući sliku jedinstva dok su osiguravali kontrolu nad državnim aparatom. Institucije su nastavile funkcionirati prvih nekoliko dana, pod novim naredbama koje je donosila mala grupa mladih časnika. Na ulicama je stanovništvo reagiralo iznenađeno, ali bez znakova otpora. Neki su sektori slavili kraj režima koji su smatrali zastarjelim, dok su drugi oprezno čekali da vide smjer novog vodstva. Međunarodni tisak opisao je udar kao nenasilnu promjenu i istaknuo zagonetni lik mladog pukovnika koji se još nije pojavio u javnosti. Tijekom sljedećih dana državni mediji počeli su graditi njegovu sliku kao skromnog, discipliniranog vođe posvećenog narodu. Prve službene fotografije prikazivale su Gaddafija ozbiljnog, bez svečane uniforme ili uočljivih oznaka. Njegov jezik bio je izravan i neprestano je pozivao na nacionalno jedinstvo. Za razliku od drugih vojnih udara u regiji, njegov nije predstavljen kao individualno preuzimanje vlasti, već kao kolektivna akcija usmjerena na ispravljanje pogrešnog smjera. Ostali članovi Vijeća revolucionarnog zapovjedništva ostali su u drugom planu. Iako su formalno bili jednaki, Gaddafijev se glas nametao u priopćenjima i ključnim odlukama. Njegov utjecaj nije proizlazio iz istaknute vojne karijere, niti obiteljskih veza s tradicionalnim elitama, već iz njegove sposobnosti da artikulira narativ koji je kombinirao arapski nacionalizam s islamskim identitetom i preraspodjelom bogatstva. Kako su tjedni prolazili, nova vlada počela je provoditi simbolične mjere. Naređena je djelomična nacionalizacija određenih sektora, zatvorene su strane baze i usvojena je neovisna vanjska politika.
Zapadnim veleposlanstvima naređeno je da pregovaraju o svojim sporazumima pod novim uvjetima. Novi režim nije težio izolaciji, ali je želio jasno dati do znanja da će Libija odlučivati o svojim savezima s suverene pozicije. Vijeće je također pokrenulo niz unutarnjih reformi. Reorganiziran je pravosudni sustav, revidirani su obrazovni sadržaji i nametnuta je stroža kontrola nad medijima. Istovremeno, stvorena je nadzorna struktura za praćenje svakog pokušaja obnove monarhije. Iako u tim prvim mjesecima nije bilo javnih pogubljenja niti otvorene represije, sigurnosni aparat počeo se jačati od samog početka. Gaddafi je inzistirao da se revolucija mora braniti ne samo riječima, već i djelima. Zbog toga je svako imenovanje na ključne položaje bilo pažljivo procijenjeno. Lojalnost novom poretku postala je neizostavan uvjet. Veze s prethodnim režimom prestale su imati institucionalnu valjanost. Nova era napredovala je bez ustupaka figurama iz prošlosti, a svaki znak sumnje bio je pod prismotrom. Krajem 1969. Gaddafijev lik već je zauzimao središnje mjesto na nacionalnoj sceni. Iako je vijeće i dalje djelovalo kao kolektivno tijelo, on je bio taj koji je govorio pred tiskom, primao strane delegacije i potpisivao najvažnije dekrete. Državni mediji počeli su graditi herojsku priču oko njegovog vodstva. Njegova mladost predstavljena je kao simbol obnove, vojna obuka kao jamstvo reda, a njegovo skromno porijeklo kao dokaz popularne autentičnosti. U kratkom vremenu novi režim je od eksperimenta idealističnih časnika prerastao u čvrstu strukturu na čelu s karizmatičnim vođom koji je odavao povjerenje i čvrstinu. Udar je bio beskrvni, ali njegov utjecaj osjećao se u svakom kutku zemlje. Monarhijska era je završila, a na njezinu mjestu počela je revolucija koja je obećavala da ništa neće ostaviti nepromijenjeno. Učvršćivanje režima i nametanje zelene knjige. Nakon pobjede u udaru i pada monarhije, Muammar Gaddafi i Vijeće revolucionarnog zapovjedništva započeli su proces usmjeren na uklanjanje svake prethodne političke strukture i učvršćivanje novog režima. Tek što je došao na vlast, suspendiran je ustav iz 1951., ukinut je parlament i proglašena je potpuna zabrana stranaka. Tradicionalne institucije kraljevstva bile su poništene, a na njihovo je mjesto nastao državni aparat pod izravnom kontrolom skupine časnika. Poruka je bila jasna, oporba ili alternativa vodstvu novog vijeća neće biti prihvaćena. U prvim tjednima pokrenute su čistke protiv osoba povezanih s kraljem Idrisom i svih koji bi mogli predstavljati otpor promjeni. Progresivna koncentracija moći ostavila je za sobom svaki trag pluralizma, označavajući prijelaz s kolektivne vladavine na isključivu dominaciju Gaddafija. Vijeće revolucionarnog zapovjedništva, na čelu s Gaddafijem kao glavnom figurom, preuzelo je vlast s argumentom da provodi duboku transformaciju zemlje. Međutim, ubrzo je postalo jasno da će se novi režim strukturirati oko apsolutne kontrole moći. Političke odluke počele su isključivo dolaziti od vijeća, bez prostora za javnu raspravu ili parlamentarno predstavljanje. Nedostatak izbora opravdan je kao odbijanje zapadnih modela, dok su istovremeno jačani instrumenti unutarnje sigurnosti. Od prvih godina 1970-ih Libija je ušla u razdoblje stalnog nadzora gdje je politički život zamijenjen poslušnošću vojnim vlastima. U ovom novom scenariju Gaddafi je promicao svoj poseban ideološki projekt. Inspiriran arapskim nacionalizmom, ali s vlastitim doprinosima, počeo je formulirati ono što će kasnije postati poznato kao zelena knjiga. U njoj je pukovnik namjeravao ponuditi cjeloviti vodič za organiziranje društva, predstavljajući ga kao treći put između komunizma i kapitalizma. Tekst, objavljen u nekoliko faza tijekom desetljeća, pretvoren je u službenu državnu dogmu. Naređeno je da se proučava u školama, na sveučilištima, u javnim institucijama, kao i na sastancima zajednice. Ideja o izravnoj demokraciji iznesena u knjizi korištena je kao opravdanje za raspuštanje svakog pokušaja pluralizma. Prema toj viziji, narod se trebao izražavati u narodnim odborima, ali u praksi su ta tijela bila pod nadzorom i kontrolom režima. Tekst je promoviran kao temeljni vodič novog sustava. Njegov sadržaj predstavljen je kao neupitan,
a od stanovništva se očekivalo da ga prihvati kao neospornu osnovu revolucionarnog poretka. Kako se zelena knjiga uspostavljala kao obavezna referenca, represija se pojačala. Oni koji su pokazivali sumnje, neslaganje ili kritike smatrani su neprijateljima revolucije. Nastali su posebni sudovi zaduženi za procesuiranje oporbenika i umnožili su se centri za pritvor. Arbitrarna uhićenja i gubitak kontakta s pritvorenim članovima obitelji pridonijeli su društvenoj klimi obilježenoj stalnim strahom. Nadzor je postao sve prisutan, dosežući od obrazovnih institucija do samog vojnog staleža, kako bi se predvidio bilo koji znak neposlušnosti ili unutarnjeg loma. Građani su bili prisiljeni javno demonstrirati lojalnost, dok je u privatnosti vladao strah. 70. su također bile vrijeme kada je režim usavršio sustav doušništva i društvene kontrole. Stanovništvo je poticano da prijavljuje bilo kakve sumnjive aktivnosti, stvarajući opću klimu nepovjerenja. Susjedi, kolege sa studija ili s posla, mogli su postati doušnici, a ta je mogućnost smanjivala prostor za slobodno izražavanje. Uhićenja zbog jednostavnih komentara bila su uobičajena i koristila su se kao upozorenje ostalima. Sigurnosni aparat tako je uspio proširiti svoj utjecaj čak i na najintimnije aspekte svakodnevnog života. Službeni diskurs proklamirao je da Libija živi trajnu revoluciju koja je vratila moć narodu. U stvarnosti, kontrola je bila u rukama uskog kruga časnika i središnje figure Gadafija. Tradicionalne institucije zamijenjene su odborima, a režim je izgradio narativ u kojem je svako neslaganje izjednačavano s prijetnjom revoluciji, čime se legitimirala sustavna uporaba represije. Na sveučilištima studenti su bili prisiljeni sudjelovati u političkim aktivnostima koje je organizirao režim, gdje se veličala ideologija zelene knjige i kritičari osuđivali kao kontrarevolucionari. Učionice su postale prostori indoktrinacije, a ne akademskog obrazovanja. Ubrzo je režim uspostavio sustav u kojem su arbitrarna uhićenja postala svakodnevna metoda za neutraliziranje svakog neslaganja. Osim formalnih suđenja, pojavili su se izvansudski prostori u kojima su se procesuirali oni koji su bili optuženi za preispitivanje službenog diskursa. Izvješća o fizičkom zlostavljanju počela su se filtrirati izvan zemlje, dokazujući sustavnu metodu za suzbijanje neslaganja. Represija više nije bila odgovor na izvanredne situacije, već je djelovala kao stalan mehanizam za očuvanje kontrole moći. U međuvremenu, Gadafi je učvršćivao svoj imidž u inozemstvu kao vođa koji prkosi zapadu. Njegova politika međunarodne konfrontacije ojačala je njegovu unutarnju legitimnost, jer je represiju predstavljao kao dio obrane od vanjskih zavjera. U tom okviru, zelena knjiga je također izvezena i distribuirana u drugim zemljama, promovirana kao alternativni model kapitalističkom sustavu i sovjetskom komunizmu. U Africi i arapskom svijetu tekst je kružio kao simbol drugačijeg projekta, iako je unutar Libije bio nametan kao dogma pod prijetnjom. Narodni odbori predstavljeni kao izraz izravne demokracije umnožili su se diljem zemlje, ali su zapravo funkcionirali kao strukture nadzora koje su osiguravale kontrolu režima nad svim aspektima svakodnevnog života. Sastanci su bili nadzirani, a odluke su se morale uskladiti sa službenom linijom. Svako neslaganje moglo je rezultirati trenutačnom odmazdom. Kroz te je odbore režim postigao stalnu prisutnost u svakodnevnom životu, od radnih pitanja do organizacije kvartova. Proces konsolidacije moći dovršen je uklanjanjem svake reference na prethodni monarhijski sustav. Izbrisani su simboli kraljevstva, povijesne priče su ponovno napisane, a revolucija iz 1969. uzdignuta je kao početak nove ere. Gadafi, još uvijek mlad, postao je središnja i neizostavna figura. Vijeće revolucionarnog zapovjedništva zadržalo je važnu ulogu u prvim godinama, ali se pukovnik postupno postavio iznad svojih drugova, projicirajući se kao neupitni vođa. Tijekom ove faze represija je također služila za sprječavanje bilo kakvog mogućeg loma unutar samog režima. Časnici koji su pokazivali ambicije bili su uklonjeni, zatvoreni ili poslani u egzil. Moć se koncentrirala u sve užem krugu, gdje je osobna lojalnost Gadafiju bila temeljni kriterij.
Desetljeće 1970-ih obilježeno je ovim modelom političke i društvene kontrole. Libija se pretvorila u zemlju bez stranaka, bez slobodnog tiska, bez parlamenta i s građanima podložnima dogmi zelene knjige. Prepuni zatvori i klima straha bili su neodvojivi dio sustava. Režim je svaku mjeru opravdavao kao nužnu za očuvanje revolucije, dok je stanovništvo živjelo u stalnoj napetosti. Na kraju tih godina Gaddafijev ideološki projekt bio je čvrsto uspostavljen. Zelena knjiga postala je obavezna referenca, Narodni odbor jedini oblik organizacije, a represija trajni alat vlasti. Aparat režima funkcionirao je precizno. Državne strukture su odgovarale jednom centru moći, a svaki oblik neslaganja bio je tretiran kao izdaja revolucije. Libija protiv svijeta. Nakon što je učvrstio svoju unutarnju moć, Muammar Gaddafi usmjerio je svoju pažnju na međunarodnu scenu. Od sredine 1970-ih njegov režim karakterizirao je stalni sukob sa Zapadom, posebno sa Sjedinjenim Američkim Državama i Ujedinjenim Kraljevstvom. Libijski je vođa nastojao prikazati svoju zemlju kao revolucionarno uporište, spremno da prkosi silama koje je smatrao odgovornima za dominaciju u arapskom i afričkom svijetu. U tom kontekstu Libija je počela isticati se ne samo zbog svoje naftne politike, već i zbog otvorene podrške oružanim pokretima u raznim regijama. Gaddafijevo neprijateljstvo prema Washingtonu pojačalo se optužbama da Sjedinjene Američke Države ometaju unutarnje poslove arapskih zemalja i drže vojne baze na teritorijima koje je smatrao dijelom regionalnog suvereniteta. Pukovnik je to suparništvo pretvorio u središnji element svog govora, ponavljajući na međunarodnim forumima da se Libija neće podrediti stranim pritiscima. U istom razdoblju London je bio meta sličnih kritika zbog svoje povijesne veze sa svrgnutim kraljevstvom i zbog prisutnosti ekonomskih interesa u zemlji. Te su napetosti označile početak dugog diplomatskog sukoba koji će uskoro prerasti u izravne nasilne epizode. U drugoj polovici 70-ih Gaddafi je proširio svoj vanjski utjecaj financiranjem i podržavanjem grupa koje se smatraju pobunjeničkim u različitim dijelovima svijeta. Od palestinskih frakcija do organizacija u Sjevernoj Irskoj, prolazeći kroz pokrete u zapadnoj i središnjoj Africi, libijski se režim predstavljao kao pokrovitelj ciljeva koji su navodno borili protiv ugnjetavanja. Ta je politika izazvala uzbunu kod zapadnih vlada, koje su Libiju počele identificirati kao državu koja izvozi destabilizaciju. Zemlja je označena kao odgovorna za obuku militanata u kampovima na svom teritoriju i za pružanje oružja za akcije izvan svojih granica. Optužbe za libijsko sudjelovanje u terorističkim napadima i tajnim operacijama umnožile su se tijekom sljedećeg desetljeća. U Europi su prijavljeni napadi na noćne klubove, zračne luke i prometne ulice koji su, prema kasnijim istragama, imali veze s libijskim agentima. Ta rastuća umješanost stavila je zemlju na listu država pokrovitelja terorizma koju je sastavio Washington. Kao odgovor, nekoliko libijskih veleposlanstava bilo je podvrgnuto progresivnoj izolaciji i diplomatskim ograničenjima. Jedna od epizoda koja je naglasila to pogoršanje dogodila se u Londonu 1984. kada je hitac ispaljen iz libijske diplomatske misije prouzročio smrt britanske policajke tijekom prosvjeda oporbenjaka ispred zgrade. Taj je događaj izazvao ogromnu krizu i doveo do potpunog prekida odnosa između Libije i Ujedinjenog Kraljevstva. Sukob sa Sjedinjenim Američkim Državama dosegao je ozbiljnije razine tijekom predsjedništva Ronalda Reagana. U američkom diskursu Gaddafi je definiran kao jedan od najopasnijih svjetskih vođa i kao izravna prijetnja interesima Washingtona. Napetost je rasla zbog incidenata u zaljevu Sidra, gdje je libijska mornarica polagala pravo na suverenitet nad vodama koje su Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici smatrali međunarodnima. Zračni i pomorski sukobi u toj zoni završili su obaranjem libijskih zrakoplova, hraneći retoriku sukoba. U tom kontekstu, američka vlada odlučila je otići korak dalje, planirati izravan napad na objekte režima. Bombardiranje Tripolija i Bengazija u travnju 1986. bilo je vrhunac te eskalacije.
Američki zrakoplovi ispalili su projektile na vojne i stambene ciljeve, uključujući kompleks Bab al-Azizija, Gaddafijevu uobičajenu rezidenciju. Iako je pukovnik preživio, nekoliko članova njegove obitelji je poginulo, a akcija je rezultirala i smrću civila. Washington je operaciju opravdao kao odmazdu za napad na noćni klub u Berlinu, koji su posjećivali američki vojnici, za koji je odgovornost pripisao libijskim agentima. Ofenzivu su osudile brojne zemlje, ali je istovremeno učvrstila sliku Libije kao države koja se otvoreno suprotstavlja Zapadu. Unatoč udaru, Gaddafi nije ublažio svoj govor. Nakon bombardiranja pojačao je poruku otpora i predstavio svoju zemlju kao žrtvu imperialističke agresije. Javna okupljanja umnožila su parole protiv Sjedinjenih Američkih Država, dok se na međunarodnoj razini tražila podrška u Africi i među nesvrstanim pokretima. Međutim, vanjski pritisak nije prestao rasti. Strategija podržavanja oružanih skupina i održavanja operacija u inozemstvu i dalje je izazivala negativne reakcije. Epizoda koja je označila točku bez povratka u libijskoj izolaciji bila je tragedija u Lockerbieju u prosincu 1988. Avion tvrtke Pan Am eksplodirao je iznad tog škotskog mjesta, uzrokujući smrt više od 270 osoba. Međunarodne istrage zaključile su da je operacija bila organizirana uz izravno sudjelovanje libijskih agenata. Od tog trenutka međunarodna zajednica usvojila je stroge sankcije. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda odobrilo je rezolucije koje su Libiji nametnule diplomatska ograničenja, zabranu letova i embargo na oružje. Lockerbie nije samo produbio međunarodno neprijateljstvo, već je poslužio kao argument za produljenje sankcija tijekom jednog desetljeća. Tijekom 90-ih godina te su sankcije uzrokovale značajno pogoršanje libijske ekonomije. Naftna industrija, glavni izvor prihoda, bila je pogođena poteškoćama u pristupu rezervnim dijelovima i tehnologiji. Nacionalne zrakoplovne kompanije nisu mogle obavljati međunarodne letove, a vanjska trgovina doživjela je drastičan pad. Istodobno, diplomatski kontakti s Europom i Sjevernom Amerikom svedeni su na minimum. Slika pukovnika kao marginaliziranog vođe se naglasila, a njegov se lik sve više povezivao s pojmom izoliranog pobunjeničkog vladara. Režim je odgovorio pokušavajući projicirati samodostatnost. Gaddafi je inzistirao da su sankcije dokaz libijske snage pred stranom zavjerom. Na unutarnjoj razini, propagandni aparat koristio je blokadu kao opravdanje za ekonomske poteškoće i kao resurs za zahtijevanje veće lojalnosti stanovništva. Tijekom izolacije, kvaliteta života stalno se pogoršavala. Nedostatak resursa utjecao je na sve razine društva, od osnovnih usluga do obrazovnog sustava, koji je postajao sve više odvojen od vanjskog svijeta. Slučaj Lockerbie nastavio je dominirati diplomatskom agendom godinama. Washington i London zahtijevali su izručenje libijskih osumnjičenika da im se sudi na njihovim teritorijima, dok je Tripoli odbijao priznati tu nadležnost. Nakon dugotrajnih pregovora, postignut je dogovor 1999. da se optuženicima sudi na neutralnom sudu u Nizozemskoj pod škotskim nadzorom. Taj je korak omogućio djelomičnu suspenziju sankcija, iako je zemlja i dalje bila pod jakim nadzorom. Suđenje i kasnija osuda jednog od umiješanih potvrdili su odgovornost libijskih agenata u napadu, što je održalo međunarodni pritisak na režim. Svaka nova međunarodna optužba hranila je percepciju režima koji se ne samo suprotstavljao zapadnom poretku, već je to činio kroz akcije koje su otvoreno prkosile globalnim pravnim okvirima. Među njima su bile optužbe za sudjelovanje u napadima u Africi i za isporuku oružja pobunjeničkim skupinama u različitim regijama. Izolacija je trajala više od jednog desetljeća, a Libija je prošla kroz razdoblje u kojem je njezin kontakt s ostatkom svijeta bio gotovo isključivo ograničen na afričke kanale i diskretne veze s nekim arapskim državama. Međunarodna marginalizacija ojačala je centralizaciju unutarnje moći s režimom koji je postajao sve zatvoreniji u sebe i s ekonomijom koja je ovisila o neformalnim mehanizmima za održavanje. Sigurnosni aparat u međuvremenu i dalje je bio okosnica koja je jamčila Gaddafijevu opstojnost na čelu države.
Sukob sa Zapadom, podrška oružanim pokretima, bombardiranje 1986. i sankcije proizašle iz Lockerbieja na kraju su oblikovali sliku Libije kao parija na međunarodnoj sceni. Tijekom tih godina režim se održavao na retorici otpora i unutarnjoj kontroli, dok je stanovništvo patilo od posljedica gotovo potpune izolacije. Gaddafi je na kraju simbolizirao napetosti ere obilježene sukobom između prkosnih režima i uspostavljenog poretka, plaćajući za to visoku cijenu u međunarodnoj legitimnosti. Strateški zaokret nakon hladnog rata. Kraj hladnog rata i kolaps sovjetskog bloka ostavili su Libiju u krhkoj poziciji. Godinama je zemlja bila pod sankcijama i izolacijom, ali svijet se mijenjao, a režim se morao prilagoditi. Libijski je vođa shvatio da mora preoblikovati svoju strategiju ako želi osigurati opstanak svoje moći. Prvi znak te promjene bio je početak diskretnih razgovora za smanjenje napetosti s Europom, a postupno i sa Sjedinjenim Američkim Državama. Više nije bilo riječi o tome da se prikazuje kao nesalomljivi neprijatelj Zapada, već o otvaranju vrata koja je desetljećima držao zatvorenima. Režim je godinama bio opterećen međunarodnim sankcijama proizašlim iz napada u Lockerbieju, a gospodarsko iscrpljivanje bilo je očito. Prihodi od sirove nafte više nisu kompenzirali nametnuta ograničenja, a učinci blokade su se nagomilavali u svim sektorima. Pritisak Ujedinjenih naroda ozbiljno je ograničio libijsku sposobnost trgovanja s inozemstvom. U tom kontekstu političko vodstvo počelo je istraživati putove reintegracije. Bio je to spor zaokret, pun opreza, ali je predstavljao temeljnu promjenu. Pregovori su se pojačali krajem 90-ih. Europske delegacije putovale su u Tripoli, a otvoreni su i kanali s britanskim diplomatima. Režim je pristao izručiti 2 libijska osumnjičenika kako bi im se sudilo u slučaju Lockerbie, gestu koja je protumačena kao neviđena koncesija. Iako je u Libiji propaganda tu odluku predstavila kao čin suvereniteta, u inozemstvu je viđena kao dokaz da je pukovnik spreman napustiti svoju izolaciju. Ovaj korak otvorio je put za suspenziju sankcija i trenutačno gospodarsko olakšanje. S dolaskom novog stoljeća, Gaddafi je odlučio produbiti tu liniju. 2003. godine iznenadio je najavom odustajanja od programa oružja za masovno uništenje. Za međunarodnu zajednicu to je bio neočekivani udarac, jer su obavještajne službe godinama sumnjale da Libija teži nuklearnom i kemijskom oružju. Gaddafi je tim potezom nastojao pokazati da više ne predstavlja prijetnju i da može postati prihvatljiv partner. Odluka je donesena nakon intenzivnih tajnih razgovora sa Sjedinjenim Američkim Državama i Ujedinjenim Kraljevstvom, a predstavljena je kao dokaz odgovornosti. U praksi odgovorila je na potrebu osiguravanja opstanka režima u globalnom kontekstu obilježenom invazijom na Irak i američkom ofenzivom protiv vlada optuženih za podržavanje terorizma. Odustajanje od nuklearnog programa imalo je neposredne posljedice. Ukinute su sankcije, normalizirani su diplomatski odnosi i iznad svega vratila su se ulaganja. Europske i američke naftne tvrtke ponovno su potpisale milijunske ugovore za eksploataciju golemog bogatstva zemlje. Libija je ponovno dobila pristup tehnologijama i opremi koji su godinama bili blokirani. Režim je dobivao sve veće prihode koji su mu omogućili da obnovi svoje gospodarstvo i osigura društvenu kontrolu. Bio je to strateški trijumf. Bez odricanja od unutarnje moći, pukovnik se uspio reintegrirati u međunarodnu zajednicu. Zbližavanje s Europom bilo je posebno intenzivno. Vođe poput Tonija Blaira, Silvija Berlusconija i Nicolasa Sarkozija putovali su u Tripoli kako bi potvrdili sporazume. Slike Gaddafija koji prima zapadne čelnike u svom šatoru postale su uobičajene. Nekadašnji parija postao je partner s kojim se moglo pregovarati o nafti, ugovorima o oružju i infrastrukturnim projektima. Italija, zbog svoje blizine i kolonijalne prošlosti, postala je ključni saveznik. Režim je znao iskoristiti te odnose kako bi ojačao svoju vanjsku legitimnost. Istovremeno, pukovnik je održavao dvosmislen govor prema svom stanovništvu. Dok se otvarao svijetu, interno je nastavio nametati apsolutnu kontrolu. Službena retorika inzistirala je na tome da je Džamahirija jedinstven i nepromjenjiv sustav, ali u praksi je režim ublažio neka ekonomska pravila.
Dopušteno je određeno otvaranje u sektorima poput bankarstva i privatnih ulaganja, iako uvijek pod nadzorom vladajućeg kruga. Cilj je bio privući strani kapital i modernizirati neke usluge, a da se ne odrekne političkog monopola. Tijekom tih godina promicani su infrastrukturni projekti koji su nastojali pokazati novu sliku. Ceste, javne zgrade i ambiciozna velika umjetna rijeka prikazivani su kao simboli napretka. Režim je koristio ta postignuća kako bi ojačao ideju da Libija ulazi u novo razdoblje, povezana sa svijetom i sposobna ponuditi prosperitet. Međutim, ispod te fasade modernizacije, represivna struktura režima nastavila je djelovati bez značajnih promjena. Sigurnosne službe i dalje su nadzirale oporbenjake, a svaki pokušaj neovisne političke organizacije bio je odmah slomljen. Vanjska politika također se transformirala. Libija je prešla s podržavanja oružanih skupina u inozemstvu na predstavljanje sebe kao saveznika u borbi protiv terorizma. Nakon napada 11. rujna, režim je ponudio informacije zapadnim službama i nastojao se prikazati kao koristan suradnik. Ta je suradnja nagrađena trgovinskim sporazumima i službenim posjetima. Pukovnik se znao prilagoditi novoj međunarodnoj klimi i Libiju je pretvorio u neočekivanog partnera za vlade koje su ga prije tretirale kao neprijatelja. Normalizacija je imala neposredan učinak na svakodnevni život. Povećao se broj međunarodnih letova prema Tripoliju, a strane tvrtke otvorile su urede u zemlji. Stanovništvo je doživjelo relativno poboljšanje u pristupu potrošačkim dobrima i uslugama. Međutim, te su se prednosti distribuirale nejednako. Koristi od otvaranja selektivno su se upravljale, nagrađujući one koji su jačali klijentelističke veze s centralnom vlašću, dok su područja smatrana problematičnima ostala marginalizirana. Kontrola moći ostala je čvrsta, a promjena nije uključivala nikakvu stvarnu demokratizaciju. Strateški zaokret režima također je uključivao pozicioniranje figura nove generacije. Posebno se isticao jedan od njegovih sinova, čiji je imidž počeo dobivati vidljivost na međunarodnoj sceni kao dio pokušaja obnove projekcije zemlje. Tijekom tih godina libijska diplomacija intenzivno je radila na brisanju slike međunarodnog parije. Zemlja je ponovno prihvaćena u regionalne organizacije i približila se Afričkoj uniji, gdje se pukovnik nastojao predstaviti kao kontinentalni vođa. Obilje naftnih resursa olakšavalo je te težnje, jer je Libija mogla financirati projekte i kupovati volju. Vladin diskurs artikulirao je priču o preporodu koja je skrivala kontinuitet autoritarizma pod novom retorikom. Novi odnos sa Zapadom također je imao svoju simboličku dimenziju. Gaddafi je s počastima primljen u europskim prijestolnicama, postavljao je svoj tradicionalni šator u službenim vrtovima i potpisivao multimilijunske ugovore. Kontrast s imidžem iz prethodnih godina bio je izvanredan. Nekadašnji neprijatelj postao je luksuzni gost u Parizu, Londonu ili Rimu. To međunarodno priznanje korišteno je za jačanje njegovog unutarnjeg prestiža i pokazivanje da se, nakon desetljeća izolacije, uspio nametnuti bez odricanja od kontrole nad zemljom. Unatoč toj vanjskoj transformaciji, temelj režima ostao je isti – strah. Oni koji su se usudili preispitati vlast i dalje su se suočavali sa zatvorom ili nestankom. Pokušaji otvaranja prostora za raspravu bili su kontrolirani i neutralizirani. Sposobnost režima da jača veze sa stranim silama bila je u kontrastu s njegovom upornošću u održavanju netaknutih unutarnjih mehanizama apsolutne kontrole. Promjena imidža bila je popraćena obnovljenim diskursom. Pukovnik je govorio o suradnji, razvoju i modernizaciji, ostavljajući po strani zapaljivu retoriku prethodnih desetljeća. Međutim, u njegovoj zemlji strukture moći ostale su netaknute. Pod prividom modernizacije, institucionalni sustav održavao je netaknutim svoje mehanizme vertikalne poslušnosti i političke isključenosti. Novi Gaddafi pojavio se pred svijetom s drugim licem, ali logika režima ostala je ista. Na kraju prvog desetljeća 21. stoljeća Libija se reintegrirala na svjetsku scenu. Naftni ugovori generirali su izvanredne prihode, diplomatski odnosi su se normalizirali, a pukovnik je uživao u neviđenoj vidljivosti na zapadu. Ali ispod te vanjštine obnove zadržao se autoritarni režim koji nije izmijenio svoje temelje.
Djelomično otvaranje i pomirljive geste bile su strategije za preživljavanje u promjenjivom međunarodnom okruženju, a ne put prema demokratizaciji. Zemljom je i dalje vladao jedan čovjek s apsolutnom kontrolom nad politikom i društvom. Saif al-Islam i lažna obećanja o otvaranju. Saif al-Islam počeo se pojavljivati na libijskoj sceni kao istaknuta figura unutar kruga moći. Njegov je imidž pažljivo građen, predstavljen kao prosvjetljeni nasljednik koji će donijeti promjene zastarjelom sustavu. Od svojih prvih izlaganja njegov je govor zvučao drugačije od onog povijesnog vođe, jer je govorio o modernizaciji, pluralnosti i nacionalnom pomirenju. Njegove su riječi privukle mlade, intelektualce i urbane sektore koji su žudjeli za otvaranjem koje se do tada činilo nemogućim. Kroz njega se prenosila ideja da je nova era na putu i da se Libija može integrirati u globalizirani svijet bez odricanja od svoje unutarnje kontrole. Njegovo se lice počelo koristiti kao amblem obnove, čak i dok je režim zadržavao svoju autoritarnu arhitekturu. U tom kontekstu, Saif je promicao inicijative koje su nastojale otvoriti kontrolirane prostore za civilno društvo. Pokrenuti su programi potpore za umjetnike, pisce i novinare koji su vidjeli ograničenu priliku za izražavanje različitih vizija. Također su promovirane službeno odobrene nevladine organizacije koje su funkcionirale kao propagandna sredstva bez stvarne autonomije. Te su geste stvorile osjećaj da se zid represije postupno podiže, ali stvarnost je pokazivala drugo lice. Svaka kritika koja je prelazila granice koje je postavila država i dalje je bila oštro kažnjavana. Centri za pritvor nastavili su s radom, a društveni nadzor ostao je strukturna osnova sustava. Reformski Fata Morgana ispunjavala je svoju funkciju i iznutra i izvana, ne mijenjajući srž moći. Saifove poruke su pojačane na stranim sveučilištima i međunarodnim forumima. Njegovo vrijeme provedeno u europskim akademskim centrima pridonijelo je stvaranju slike reformatora sa solidnim intelektualnim referencama. Odande je projicirao narativ koji je govorio o pomirenju s prošlošću i potrebi da se prevladaju godine izolacije. Njegove su riječi sa zanimanjem primali zapadni diplomati i poduzetnici koji su u njemu vidjeli pouzdanog sugovornika za uspostavljanje odnosa s režimom koji je do tada bio marginaliziran. Međunarodna diplomacija, željna obnove veza sa zemljom bogatom ugljikovodicima, počela ga je tretirati kao središnju figuru u svakom razgovoru o budućnosti Libije. Na taj se način njegova figura učvrstila kao most između stare garde i vanjskog svijeta. Na unutarnjoj razini najavljene su mjere namijenjene ublažavanju oštrine prethodnih desetljeća. Bilo je djelomičnih oslobađanja pritvorenika smatranih niskoprofilnim, popraćenih izjavama o nacionalnom pomirenju. Međutim, mnoge od tih gesta pokazale su se simboličnima jer su tajni centri nastavili biti aktivni, a prisilni nestanci nisu prestajali. Obitelji žrtava režima i dalje su tražile informacije bez dobivanja odgovora. Dok su neki sektori bili integrirani kao znak otvaranja, drugi su i dalje bili nemilosrdno potiskivani. Navodna reforma djelovala je selektivnom logikom, pokazujući svoj strateški, a ne transformacijski karakter. Saif je također promicao projekte povezane s ekonomskom modernizacijom. Govorilo se o privatizacijama, otvaranju za strana ulaganja i diverzifikaciji izvan nafte. Održavane su konferencije na kojima su europski i američki poduzetnici primljeni s entuzijazmom uz jamstvo da zemlja nudi stabilne uvjete pod njegovim vodstvom. Ove su inicijative bile u skladu s namjerom da se Libija prikaže kao odgovoran partner nakon godina međunarodnih sankcija. Međutim, koristi su bile koncentrirane u uskom krugu povezanom s vladajućom elitom. Korupcija i klijentelizam i dalje su obilježavali pristup prilikama, dok većina gotovo da nije osjetila konkretna poboljšanja u svom svakodnevnom životu. Govor o demokratizaciji našao je odjek u omladinskim sektorima koji su odrasli pod teretom krutog sustava. Saif je obećavao šire sudjelovanje, spominjući čak i mogućnost novog ustava. Na konferencijama i u intervjuima govorio je o osnovnim slobodama, o potrebi da se priznaju pogreške iz prošlosti i o izgradnji modernih institucija. Ove su izjave brzo kružile u međunarodnim medijima, koji su ga prikazali kao reformatora u usponu.
Međutim, unutar zemlje, svaki pokušaj formiranja neovisnih stranaka ili nekontroliranih udruga bio je odmah blokiran. Sigurnosni aparat nije popuštao, a službena tijela zadržala su politički monopol. Jaz između diskursa i stvarnosti bio je očit za one koji su živjeli pod režimom. Obećanja o pomirenju uključivala su geste prema bivšim oporbenjacima u egzilu. Organizirani su susreti s nekim disidentima koji su bili spremni vratiti se, uvijek pod uvjetima dogovorenim s vlastima. Ti su povraci predstavljeni kao geste tolerancije i prevladavanja prošlosti, ali u praksi su bili uvjetovani. Mnogi su se radije držali podalje zbog nedostatka jamstava, a oni koji su pristali vratiti se, činili su to s izričitim ograničenjima, znajući da ih svako odstupanje može koštati slobode. Proces je funkcionirao kao izlog za prikazivanje pomirene Libije, iako je kontrola ostala netaknuta. Strategija Saifa al-Islama također se oslanjala na kulturno pokroviteljstvo. Filmski festivali, umjetničke izložbe i akademske konferencije organizirane su pod okriljem zaklada povezanih s njegovom figurom. Te su inicijative nastojale projicirati sliku otvorene i moderne zemlje. Međutim, iza kulisa granice su bile jasno definirane. Cenzura je i dalje regulirala sadržaje, a svaka kritička aluzija bila je uklonjena. Umjetnici su znali da njihova kreativnost mora ostati unutar toleriranih granica. Tako je kulturni zamah jačao narativ otvaranja bez dodirivanja stvarne strukture moći. U medijima su uvedene prilagodbe koje su simulirale otvaranje, dopuštajući određeni tematski raspon u nepolitičkim pitanjima. Neke su publikacije počele pokrivati kulturne i društvene teme koje prije nisu imale prostora, što je pridonijelo projiciranju slike obnove. Međutim, crvene linije ostale su čvrste. Strukture moći ostale su izvan svakog preispitivanja. Pod tom premisom, informativni sustav zadržao je svoju ulogu podređenog instrumenta, gdje je svaka prividna raznolikost bila pažljivo zadržana. Obećanja o modernizaciji uključivala su i pravno područje. Saif je u nekoliko navrata govorio o potrebi zamjene mreže revolucionarnih normi modernijim pravnim okvirom. Spomenuta je profesionalizacija sudova i težnja za većom transparentnošću. Međutim, pravosudni sustav ostao je podređen sigurnosnim agencijama. Sudska neovisnost nije ostvarena, a pravni aparat nastavio se koristiti kao instrument pritiska. Posljedično, pravni prijedlozi ostali su dio kataloga neostvarenih obećanja. Na međunarodnoj razini, Saif je postao ljubazno lice režima. Europske vlade primale su ga u službene posjete i pozivale ga na forume o suradnji i razvoju. Govorio je o pomirenju, ulaganjima i ljudskim pravima, dok je predstavljao izvješća o napretku u pravima i upravljanju. Ovi su dokumenti primljeni s oprezom, ali bili su dovoljni za reaktiviranje gospodarskih sporazuma i otključavanje energetskih ugovora. Reformistički narativ bio je dovoljan da uvjeri mnoge vanjske aktere, više zainteresirane za stabilnost i resurse, nego za duboke transformacije. Na taj se način međunarodni položaj režima poboljšavao bez promjene unutarnjeg funkcioniranja. Unutar zemlje, percepcija se s vremenom razvijala. U početku, mnogi su u Saifu vidjeli nadu u stvarnu transformaciju, ali prolazak godina, bez značajnih promjena, nagrizao je to povjerenje. Represivni aparat je prilagođen, a ne razmontiran. Djelovao je novim oblicima, ali s istim ciljem potpune kontrole. Stanovništvo je shvatilo da reformski zamah više odgovara strategiji stabilizacije nego istinskoj volji za otvaranjem. S vremenom su očekivanja isparila između simboličnih gesta i stalnih ograničenja, potvrđujući da je prostor za autentično otvaranje i dalje bio nula. Pobuna u Bengaziju i početak građanskog rata. Početak 2011. godine u Sjevernoj Africi obilježen je raspadom vlada koje su se činile nepokolebljivima. U Tunisu odlazak Bena Alija pokazao je da se autoritarni režim može raspasti u roku od nekoliko tjedana. U Egiptu mase na trgu Tahrir prisilile su na ostavku Hosnija Mubaraka nakon desetljeća na vlasti. Te su slike obišle regiju i stigle do Libije, gdje je stanovništvo više od 40 godina živjelo pod krutim i nadziranim sustavom. Odjek susjednih pobuna potaknuo je očekivanja u zemlji u kojoj su rane nagomilane represije još uvijek bile otvorene.
U tom kontekstu, Bengazi, istočni grad s dugom tradicijom otpora, postao je okidač procesa koji će transformirati sudbinu zemlje. Prosvjedi su počeli kao manja okupljanja koja su zahtijevala oslobađanje političkih zatvorenika i poboljšanja u svakodnevnom životu. Atmosfera je bila ispunjena suzdržanom napetošću, jer su sigurnosne snage desetljećima gušile svaki pokušaj neovisnog organiziranja. Međutim, iskra se zapalila kada su vlasti nasilno odgovorile na prve marševe. Demonstranti koji su izašli s mirnim parolama suočili su se s mecima i suzavcem. Sukob je radikalizirao sektore koji se do tada nisu mobilizirali i stvorio je domino efekt. Kako su priče o mrtvima i ranjenima kružile gradom, sve više ljudi pridruživalo se ulicama, uvjereni da je vrijeme da se izazove uspostavljena vlast. Ustanak, u početku suzdržan, širio se nezaustavljivom brzinom. Reakcija režima bila je pojačati represiju. Odane trupe i brigade poslane su s jasnim naredbama da uguše svaki znak pobune. Međutim, pretjerana uporaba sile proizvela je suprotan učinak. Sprovodi prvih palih prestali su biti privatne ceremonije i pretvorili su se u javne događaje koji su obnavljali prosvjed. Parola protiv vlade umnožavale su se na svakom sprovodu, a ciklus mobilizacije i represije se intenzivirao. U roku od nekoliko dana, Bengazi je od grada pod nadzorom postao teritorij u otvorenom sukobu sa središnjom vlašću. Dezertiranje u redovima vojske i sigurnosti bio je odlučujući faktor. Časnici i vojnici, mnogi od njih podrijetlom s istoka zemlje, odbili su pucati na svoje zajednice. Neki su predali svoje oružje, drugi su se pridružili improviziranim odborima za obranu. Slabljenje vojne strukture, ubrzano brojnim prebjezima, nagrizalo je represivnu sposobnost režima. Grupe naoružanih mladića s pronađenim puškama i prilagođenim vozilima počeli su organizirati obrambene točke u četvrtima i strateškim zgradama. Pobuna je prešla s parola na oružani otpor. Politički vakuum stvoren povlačenjem vlasti u Bengaziju doveo je do formiranja Nacionalnog prijelaznog vijeća. To je tijelo nastalo spajanjem odvjetnika, sudaca, akademika i uglednih osoba iz grada s namjerom da se pobunjeničkom pokretu da struktura. Njegov početni cilj bio je predstavljati pobunjeno stanovništvo i koordinirati otpor. U samo nekoliko dana vijeće je izdavalo priopćenja i preuzimalo funkcije koje su prije pripadale državi. Trobojna zastava Starog kraljevstva ponovno se vijorila na javnim zgradama kao simbol raskida s režimom. Bila je to jasna politička izjava. Nije se radilo samo o prosvjedu, već o početku procesa zamjene postojećeg poretka. Građanski rat počeo se ocrtavati. Dok su istočni gradovi ostali pod kontrolom Nacionalnog prijelaznog vijeća, Tripoli je odgovorio agresivnim porukama, optužujući pobunjenike za izdaju i stranu manipulaciju. Državni mediji pokušavali su prikazati slike jedinstva, ali na terenu je raskol bio očit. Zemlja je bila podijeljena između pobunjenog istoka i još uvijek odanog zapada, ponavljajući povijesne linije regionalne podjele. Sa svakom bitkom ta je podjela postajala dublja i vidljivija. Režim je koncentrirao svoje snage na jedan cilj – ponovno zauzeti Bengazi. Shvaćali su da bi gubitak drugog najvažnijeg grada bio porazan udarac. Kolone tenkova i teškog topništva napredovale su prema istoku, odlučne da uguše pobunu prije nego što se učvrsti. Međutim, otpor je bio organiziraniji od očekivanog. Pobunjenici, ojačani pridruživanjem bivših vojnika i narodnom potporom, pružili su koordiniranu obranu. Ulice su bile ispunjene improviziranim barikadama, a cijeli se grad uključio u taj napor. Susjedi su nudili hranu, gorivo i sklonište borcima. Bengazi se nametnuo kao simbolična referenca otpora koji je prelazio lokalne granice. Istodobno, Nacionalno prijelazno vijeće shvatilo je potrebu za vanjskom podrškom. Izaslanici su putovali u inozemstvo tražeći političku legitimnost i logističku podršku. Priča koju su širili prikazivala je narod odlučan da se oslobodi dugotrajne diktature, apelirajući na međunarodnu solidarnost. Istovremeno, pokušali su artikulirati rudimentarni lanac zapovijedanja među oružanim skupinama koje su nastajale u regiji. Iako je disciplina bila promjenjiva, volja za borbom bila je čvrsta. Prve pobjede u obližnjim mjestima ojačale su moral.
U Al-Bajdi, Derni i Tobruku prosvjednici su uspjeli protjerati lojalne snage i uspostaviti lokalne odbore za upravljanje. Pobuna se širila izvan Bengazija, pokazujući da nije izoliran fenomen. Istočna plemena, tradicionalno udaljena od središnje vlasti, igrala su ključnu ulogu u održavanju ustanka. Režim je pokušao povratiti teren zračnim bombardiranjima, ali proces je već dosegao točku bez povratka. Kontrast između Tripolija i Bengazija se pojačavao. U glavnom gradu vođa se pojavljivao okružen sljedbenicima na pažljivo produciranim slikama, dok je obećavao da će se oduprijeti do kraja. Na istoku stvarnost se očitovala u stupovima dima, uništenim zgradama i barikadama. Međunarodni mediji počeli su mijenjati fokus. Ono što je počelo kao miran prosvjed pretvaralo se u otvoreni rat. Grad na istoku postajao je simbol i operativno središte pobune koja je izravno prkosila najdugovječnijem režimu u regiji. Kako su se borbe pojačavale na istoku zemlje, razne su organizacije počele dokumentirati što se događa na terenu. Svjedočanstva i snimke prikazivali su izravan utjecaj ofenzive na civilne sektore. U Bengaziju bolnice su se urušavale, a cijele četvrti su bile izolirane borbama. Grad, pretvoren u epicentar ustanka, suočavao se s rastućim rizikom od potpunog uništenja. Suočeno s tim scenarijem, Nacionalno prijelazno vijeće pojačalo je svoje kontakte sa stranim vladama, upozoravajući na mogući masakr ako se ne djeluje na vrijeme. Na unutarnjoj razini pobuna je označila konačni slom mita o nepovredivosti režima. Desetljećima je nametana ideja da je svako neslaganje beskorisno, ali gubitak kontrole nad istokom dokazao je suprotno. Slike zauzetih javnih zgrada, pobunjeničkih zastava na trgovima i građana koji donose odluke izvan države stvarale su nepopravljiv simbolički udarac. Režim je još uvijek zadržavao resurse i ključne teritorije, ali je izgubio monopol nad vlašću. Ono što je počelo u Bengaziju zapalilo je fitilj koji se nije mogao ugasiti. Libija je ulazila u novo razdoblje s sukobom koji se širio izvan njezinih ulica na cijelo nacionalno područje. Intervencija NATO-a i pad Tripolija. Kriza u Libiji ušla je u novu fazu kada je Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda odobrilo rezoluciju koja je dopuštala upotrebu sile radi zaštite civilnog stanovništva. Režim je prijetio da će sravniti Bengazi i ponovno zauzeti istok potpunim napadom, što je natjeralo međunarodnu zajednicu na reakciju. Rezolucija je omogućila uspostavu zone zabrane leta i ovlastila države članice da koriste sva potrebna sredstva za zaustavljanje napredovanja snaga lojalnih režimu. Ta je mjera otvorila put za vojnu intervenciju NATO-a, koji je brzo preuzeo zapovjedništvo nad operacijama. Od tog trenutka, libijski sukob prestao je biti unutarnja stvar i pretvorio se u pozornicu međunarodne vojne akcije bez presedana u zemlji. Prva bombardiranja bila su usmjerena na protuzračnu obranu i zračne baze pod kontrolom snaga režima. Cilj je bio neutralizirati sposobnost zračnog napada i stvoriti uvjete za pobunjenike da se odupru bez da budu slomljeni iz zraka. U roku od nekoliko sati zrakoplovi Saveza uništili su radare, raketne sustave i hangare. Slike stupova dima na periferiji Tripolija i u obližnjim vojnim bazama odmah su se proširile. Tehnološka nadmoć koalicije bila je jasna od samog početka, jer libijski obrambeni sustavi nisu mogli učinkovito odgovoriti. Vojni aparat koji je desetljećima održavao režim bio je nadjačan vatrenom moći zajedničke operacije koju su predvodile zapadne sile. Nakon početnog napada, kampanja se usredotočila na udaranje kopnenih jedinica koje su napredovale prema pobunjeničkim gradovima. Oklopni konvoji i koncentracije topništva postali su prioritetne mete. Zrakoplovi NATO-a svakodnevno su patrolirali zračnim prostorom, spremni napasti svaki pokret koji bi predstavljao izravnu prijetnju stanovništvu. Za pobunjenike na terenu učinak je bio trenutačan. Prestali su se suočavati sa stalnim bombardiranjima i mogli su reorganizirati svoje položaje. U Bengaziju strah od konačnog napada se raspršio i stanovništvo je ponovno steklo samopouzdanje. Strateška promjena bila je ključna jer je transformirala otpor u povlačenju u pokret sposoban da povrati teritorij.
U Tripoliju režim je osudio intervenciju kao stranu agresiju i pokušao mobilizirati stanovništvo govorima koji su pozivali na otpor invaziji. Službeni mediji prenosili su slike okupljanja na trgovima gdje se pokazivala podrška vođi. Međutim, vojni pritisak i diplomatska izolacija bili su sve gušći. Glavni grad je živio pod selektivnim bombardiranjima koja su pogađala zgrade državnog aparata, zapovjedne centre i arsenale. Iako je NATO inzistirao da su napadi usmjereni isključivo na vojne ciljeve, svakodnevni život stanovnika glavnog grada bio je duboko poremećen. Sirene i eksplozije postale su dio noćne rutine, dok je stanovništvo tražilo utočište u podrumima i džamijama. Napredovanje pobunjenika, potpomognuto zračnim napadima, bilo je konstantno tijekom ljeta 2011. Gradovi koji su bili pod kontrolom režima počeli su padati jedan za drugim. Put prema Tripoliju otvoren je kombinacijom zračnih napada i lokalnih ustanaka koji su oslabili obranu. Misrata, poprište posebno teških borbi, odoljevala je dugotrajnoj opsadi sve dok zračni pritisak nije omogućio pobunjenicima da probiju obruč. Primorski grad postao je simbol otpora, a njegovo oslobađanje dodatno je potaknulo napredovanje prema glavnom gradu. Režim, nesposoban održati kontrolu nad cijelim teritorijem, povlačio se kako su se bojišnice približavale srcu moći. Pad Tripolija počeo se oblikovati kada su pobunjenici uspjeli koordinirati napad iz više smjerova. Kolone iz Misrate, Zavije i planinske regije Nafusa konvergirale su prema glavnom gradu. NATO je pojačao bombardiranja strateških položaja, uništavajući skladišta oružja i komunikacijske centre. Istodobno, tajne ćelije u samom Tripoliju počele su se mobilizirati, napadajući kontrolne točke i stvarajući kaos u različitim četvrtima. Režim je pokušao odgovoriti raspoređivanjem svojih najodanijih brigada, ali pritisak je bio neodrživ. U roku od nekoliko dana borbe su se preselile u središte grada sa sukobima oko vladinih zgrada i na glavnim avenijama. Kompleks Bab al-Azizija, simbol moći vođe desetljećima, pao je u ruke pobunjenika nakon intenzivnih borbi, definitivno mijenjajući kontrolu nad glavnim gradom. Slika pobunjenika koji zauzimaju rezidenciju koja je bila poprište službenih prijema i televizijskih govora bila je nepopravljiv simbolički udarac za režim. Zastave Nacionalnog prijelaznog vijeća vijorile su se iznad kompleksa dok su se širile scene uništenih osobnih arhiva i portreta. Stanovništvo je izašlo na ulice kako bi proslavilo kraj kontrole režima u glavnom gradu, iako su se sporadične borbe nastavile u nekim sektorima. Pad Tripolija nije značio neposredan kraj sukoba, ali je predstavljao gubitak najvažnijeg političkog i administrativnog centra. Od tog trenutka, opstanak vođe ovisio je o njegovoj sposobnosti da zadrži podršku u manjim enklavama. Povlačenje u Sirte bio je neposredan odgovor Gadafija i njegovog užeg kruga. Primorski grad, rodno mjesto samog vođe, pretvoren je u posljednje uporište otpora. Tamo su se koncentrirali lojalisti, naoružane brigade i članovi obitelji, uvjereni da će se moći oduprijeti opsadi. Sirte je postao utočište, ali i zamka. Zračni napadi nastavili su pogađati pristupne rute, a konvoji koji su pokušavali prevesti zalihe bili su uništeni iz zraka. Obruč se stezao, smanjujući prostor za manevar. U međuvremenu, Nacionalno prijelazno vijeće preselilo je svoju političku bazu u Tripoli i počelo učvršćivati svoju vlast kao nova moć koju je priznao velik dio međunarodne zajednice. Istovremeno, pravosudni progon također je napredovao. Međunarodni kazneni sud izdao je naloge za uhićenje vođe, nekih od njegovih sinova i bliskih suradnika, optužujući ih za zločine protiv čovječnosti. Ove su optužbe pojačale globalni pritisak i dodatno smanjile mogućnosti pregovora. Zemlje koje su u prošlosti održavale veze s režimom počele su priznavati vijeće kao legitimnog predstavnika zemlje. Pad glavnog grada i međunarodna izolacija jasno su dali do znanja da se era vođe bliži kraju. Borba je svedena na enklave poput Sirta i Bani Valida koji su se pripremali za konačne sukobe. Intervencija NATO-a potpuno je promijenila ravnotežu sukoba. Bez zračnih napada pobuna bi se teško oduprla početnom napadu na Bengazi. S njima pobunjenici ne samo da su preživjeli, već su napredovali do svrgavanja režima u njegovom vlastitom središtu.
Zračna kampanja s tisućama izvršenih misija pokazala je sposobnost Saveza da odlučno intervenira u unutarnji sukob. Međutim, otvorila je i raspravu o granicama rezolucije Ujedinjenih naroda i o prirodi operacije. Za pobunjenike bila je to razlika između opstanka i poraza. Za režim predstavljala je udarac koji je okončao više od 4 desetljeća dominacije. Život u Tripoliju nakon pada režima radikalno se promijenio. Institucije su ostale u ruševinama, a nova vlast morala se suočiti s izazovom upravljanja gradom traumatiziranim mjesecima borbi i bombardiranja. Pripadnici milicije koji su predvodili ofenzivu smjestili su se u četvrtima i zgradama, dok su se osnovne usluge tek počele obnavljati. Prijelaz koji je obećalo Nacionalno prijelazno vijeće suočio se s poteškoćom uspostavljanja reda usred euforije i nekontroliranosti. Glavni grad, koji je godinama živio pod strogim nadzorom, sada je postao prostor za proslave, ali i za neizvjesnost. Rat nije završio, a sukobi u Sirtu i Bani Validu pokazali su da još ima bitaka za vođenje. Gadafi, uhvaćen kao zvijer. U posljednjim danima listopada 2011. Sirte se pretvorio u polje ruševina pod stalnom opsadom. Rodni grad Muamara Gadafija, pretvoren u njegovo posljednje utočište, bio je okružen pobunjeničkim snagama koje je iz zraka podržavao NATO. Kvartovi koji su nekada smještali obitelji odane režimu bili su razoreni bombardiranjima, ulice prekrivene ruševinama i spaljenim vozilima. U tom okruženju bivši vođa ostao je skriven u mreži tunela i uništenih kuća, u pratnji uskog kruga tjelohranitelja. Bez redovnog pristupa pitkoj vodi, s malo hrane i bez komunikacije, čovjek koji je vladao Libijom više od 4 desetljeća bio je izoliran, bez zapovjedništva i kontakta s vanjskim svijetom. Pobunjeničke snage koncentrirale su svoju ofenzivu oko Sirta, jer su shvaćale da se tamo skrivaju posljednji simboli otpora. Brigade koje su okruživale grad dobivale su izvješća o prisutnosti vođe negdje u gradskom središtu, iako bez preciznosti. Danima su se intenzivirali zračni napadi na konvoje u bijegu, a dronovi su nadzirali teren tražeći znakove vođe. Vojni pritisak bio je neodrživ. Svakog dana padali su novi obrambeni položaji, a lojalisti su bili svedeni na sve manju površinu. U zoru 20. listopada konvoj oklopnih vozila i kamioneta napustio je područje gdje se skrivao. U pratnji su mu bili članovi njegove osobne garde i pouzdane figure. Kolona je napredovala uništenim ulicama s namjerom da napusti grad i krene prema jugu, prema regijama gdje je još uvijek bilo simpatizera. Ali pokušaj je presretnut. Francusko zrakoplovstvo, dio međunarodne koalicije, otkrilo je kretanje i pokrenulo precizan napad. Nekoliko vozila pogođeno je projektilima, eksplodirajući usred puta. Konvoj je razbijen, a preživjeli su pobjegli u različitim smjerovima. Gaddafi, ošamučen i prekriven prašinom, sklonio se s nekolicinom ljudi u betonsku cijev podzemnog odvoda, među štakorima, stajaćom vodom i ruševinama. Naviknut godinama na pojavljivanje na luksuznim prijemima, sada se skrivao pod zemljom, dok su se vani čuli pucnjevi i glasovi progonitelja. Pobunjenici, vođeni informacijama iz zračnog izviđanja, pretraživali su područje sa sve većim intenzitetom. Nedugo nakon podneva, borci iz Misrate locirali su odvod u kojem se skrivao. Čuli su se povici kad su ga otkrili unutar cijevi, ranjenog i nenaoružanog. Slike snimljene mobilnim telefonima prikazivale su zbunjenog čovjeka, vukući ga među udarcima mase koja ga je neprestano tukla. Trenutak zarobljavanja bio je kaotičan. Deseci boraca nagurali su se, snimali scenu i izlagali ga kao trofej pred kamerama. Tijekom improviziranog prebacivanja u vozilo, udarci i napadi su se nastavili. Neki su ga pokušavali odvesti živog, ali pritisak mase bio je nekontroliran. U borbi su se dogodili brutalni činovi koji su ostavili vidljive tragove na njegovom tijelu. U vrijede, pucnjevi u zrak i nered odražavali su nedostatak jasne vlasti. Putovanje prema Misrati, gdje je trebao biti predstavljen, pretvorilo se u neobuzdani linč. Bivši vladar tretiran je kao ratni plijen, sveden na status bespomoćnog zatvorenika. Pogubljenje se dogodilo bez suđenja ili procesa. Njegova smrt,
uzrokovana prostrijelnim ranama iz neposredne blizine, snimljena je na više snimaka koje su se odmah proširile diljem svijeta. Ostaci su prevezeni u Misratu, gdje je odlučeno da se tijelo izloži u industrijskom hladnjaku. Danima su stotine ljudi čekale u redu da vide palog vođu. Scena se pretvorila u spektakl. Neki su to slavili kao pravdu, drugi su to snimali s morbidnom znatiželjom. Dugotrajno izlaganje izazvalo je međunarodne kritike zbog nedostatka dostojanstva. Konačna sudbina Leša ostala je tajna. Bojeći se da bi njegov grob mogao postati mjesto hodočašća ili sukoba, nove vlasti naredile su tajni pokop u pustinji. Samo je uska grupa sudjelovala u pokopu, obavljenom u zoru i bez javne ceremonije. Tako je završila fizička priča o onome koji je vladao Libijom više od 4 desetljeća. Iako je njegovo tijelo nestalo, slike njegovog pada ostale su urezane u kolektivno sjećanje. Međutim, taj kraj nije donio red ni pravdu. Linč je, umjesto da inaugurira mirnu tranziciju, razotkrio odsutnost struktura sposobnih da jamče zakonitost ili pomirenje. Nasilje raspleta predvidjelo je nadolazeći nered. Za veliki dio stanovništva vidjeti bivšeg vođu pretvorenog u leš bio je neporeciv znak da je era režima završila, iako neposredna budućnost nije nudila jasnoću ni obećanja. S vremenom su se počeli pojavljivati i manje vidljivi aspekti režima koji je vodio. Desetljećima je Gaddafi kultivirao enigmatičnu i upadljivu figuru, svoja odjela, svoje teatralne nastupe i svoje ponašanje izvan protokola. Ali uz taj imidž postojala je mreža privatnih praksi koje su postale poznate tek nakon njegove smrti. Među njima je bilo postojanje osobne ženske pratnje, predstavljene kao lojalna i simbolična snaga. Godinama kasnije počele su kružiti priče o pravoj prirodi tog okruženja, sastavljenog od žena čija je prisutnost bila rezultat odnosa moći, obilježenih nejednakošću i osobnom kontrolom vođe. Kasnije istrage otkrile su da su u nekim službenim rezidencijama postojale sobe zatvorene za javnost koje su se koristile u svrhe izvan protokola. Neka svjedočanstva prikupljena nakon pada režima aludirala su na izravan odabir mladih ljudi, često tijekom institucionalnih posjeta, koji su bez objašnjenja prevoženi u te prostore. Tamo se moć vođe vršila jednostrano, po logici koja je žrtvama ostavljala bez mogućnosti obrane. Tome su se dodavale ekstrateritorijalne operacije koje su promicale službe režima. Godinama su oporbenjaci u egzilu bili meta nadzora, prijetnji ili tajnih akcija. Poruka je bila jasna, neslaganje se nije toleriralo nigdje, a ruka režima mogla ih je dosegnuti čak i izvan Libije. Bogatstvo koje je podržavalo ovu mrežu bilo je golemo. Dolazilo je od prihoda od nafte i upravljalo se netransparentno, a koristilo se za održavanje klijentelističkih mreža, financiranje političkih operacija i jačanje stila života koji je bio stran svakodnevnoj stvarnosti većine. Iako točne brojke nikada nisu potvrđene, različite međunarodne procjene stavljale su ga među najbogatije šefove država na kontinentu. Taj sustav moći nije bio dokumentiran u zakonima, niti je bio vidljiv u službenim tijelima. Djelovao je paralelno, zaštićen strahom, šutnjom i poslušnošću. Njegov pad nije samo ostavio institucionalne praznine, također je razotkrio neformalnu strukturu zlostavljanja koja je godinama bila naturalizirana od strane onih koji su je se bojali ili joj služili. Gaddafijeva smrt nije bila samo kraj jednog režima, već kolaps arhitekture moći koja se protezala izvan vidljivog. Nakon što je vođa srušen, ono što se pojavilo bila je razbijena zemlja, ranjena i puna skrivenih ožiljaka. I također sjećanje koje je malo po malo počelo pričati ono što je tako dugo bilo prešućivano.